Nakon prošlogodišnjeg pilot projekta od ove školske godine e-dnevnici uvedeni su u svim školama u županiji Središnja Bosna. Pozitivne su reakcije od nastavnika i od roditelja, kaže resorni ministar Bojan Domić. I ono što je meni posebno zadovoljstvo, dobiti olakšanje, osim transparentnosti, znači dostupnosti informacije puno bolje, prilično olakšanje djelatnicima i niko više, ja mislim, ne želi se vratiti na stari onaj analogni sustav, znači na one dnevnike. Pa reakcije roditelja su, da kažem, ono bolje, znači imaju puno više uvida u rad i postignuće svoje djece, tako da je to nešto što je neminovno. S dnevnicima počeo je proces digitalizacije obrazovnog sustava u županiji Središnja Bosna, koji se nastavlja uz podršku računalnih centara, sveučilišta u Mostaru i Univerziteta u Sarajevu. Mi ćemo i dalje ulagati u digitalizaciju sustava. Digitalizacija obrazovanja je nešto što jednostavno nam slijedi i ovo samo početci. Mi već imamo stvari koje sad manje vide. Znači, mi već proces usavršavanja i seminara nam ide u digitalno, da se jednostavno naši nastavne osobe prijave online, da je potvrde uzme online, da je registracija. Znači, jedan dio te digitalizacije kod nas već krenuo, s tim da je još mi daleko od onog željenog. Tako da u tom ćemo pravcu ići dalje, a to nam sve osigurava upravo ova suradnja i sa sveučilištem, sa Univerzitetom u Sarajevu, a i s drugim informatičkim tvrtkama. Tako da je to usluga koja će samo rasti. Inače, na prvoj ovogodišnjoj sjednici vlade neke od točaka dnevnoga reda odnosile su se i na financiranje obrazovnih institucija. Na predzadnjoj vladi u zadnjoj godini mi smo izveli oko 1.300.000 u biti prema školama. Raznorazne sitnije projekte, nevezano za ove velike javne nabave koje radimo. Tako da sad bila biti plaćanja tih urađenih radova. Kad je bilo odluke iz visokog obrazovanja, to su redovni transferi. Znači, mi tu financiramo studentski standard preko studentskih centara, znači subvencioniranje boravka naših studenata u studentskim centrima. Podsjetimo, na posljednjoj sjednici vlada županije Središnja Bosna donijela i odluku o jednokratnoj novčanoj pomoći od 400 maraka zaposlenim u javnim ustanovama u županiji, osim izabranim dužnosnicima. Sukladno odluci federalne vlade o mogućnosti isplate pomoći radnicima, a maksimalan iznos je 2.520 maraka.